Istina u novom formatu, ali i u ovoj novoj sezoni možete gledati naš intervju. A ovog četvrtka razgovaramo s uspješnim poduzetnikom Kasimom Selimovićem, kalesijec po rođenju, diplomirani ekonomista po struci, uspješni poduzetnik, čovjek koji je mnogo učinio za zajednicu iz koje je potekao, kojeg i dalje privlače poslovni izazovi. Intervju gledajte u četvrtak od 20 sati.